Ja se zapravo želim zapitati, a čemu služi Ustavni sud? Ako postoje bilo kakvih dvojbi, članak 129. Ustava kaže da između ostalog Ustavni sud Republike Hrvatske prati ostvarivanje ustavnosti i zakonitosti te u uočenim pojavama neustavnosti i nezakonitosti izvješćuje Hrvatski sabor. Ne može se dogoditi da na ovako prvorazredno pitanje koje je podijelilo Hrvatsku, koje je očito podijelilo i sabor, Ustavni sud šuti. Oni nisu eskulpirani odgovornosti, oni se moraju oglasiti. Ja s ovog mjesta i pozivam predsjednika Ustavnog suda, gospodina Šeparovića, da se udostoji barem potpisati dopis kada ga neko od zastupnika upita postoje li dvojbe da ovaj proces nije vođen u skladu sa Ustavom. Ustavni suci su i birani tamo da budu čuvari Ustava i ako postoje neke dvojbe u ustavnost procedure, mislim da nemaju pravo šutiti. Mislim da je prvorazredna skandal da odgovor zastupnici na ovako prevažno pitanje potpisuje pročelnica ureda predsjednika. Ma zašto ga plaćam? Evo ja ga samo mjesta pitam. Ako je prezaposlen, da potpiše makar i odgovor, kakav god ono ne bio. Ali u svakom slučaju, Ustavni sud se ne može izuzeti iz ovoga, ne može stajati po strani i gledati dok imamo ovako prevažnu temu u Hrvatskom saboru. Zato kažem, pozivamo još jedanput Ustavni sud da se oglasi je li ovaj proces bio u skladu sa Ustavom. Isto tako još jedanput želim naglasiti da, kao što je kolega Vidović rekao, apsolutno smo za Ukrajinu, želimo poduprijeti njihovu borbu za slobodu na svaki način, pa i na ovaj način kako je predložen sada u Saboru, ali od svih očekujemo odgovornost. Odgovornost nije na saborskim zastupnicima, na kraju dana, nego prije svega na onima koji bi trebali kreirati našu vanjsku i obrambenu politiku, to su predsjednik vlade i predsjednik republike, ali i na Ustavnom sudu, ne zaboravimo njega. I tražimo jasne odgovore.